tjedan prije nastupa i češće. Uglavnom vole rock, klape i tamburicu, a svoje djelovanje u tamburaškom orkestru i zboru Policijske akademije izabrali su kao slobodnu aktivnost za vrijeme školovanja. Ovo je elita s iskustvom iz civilnog života. Onih koji su htjeli pristupiti bilo je mnogo više. Prije 2 godine u zbor se bilo javilo 340 ljudi. Imali smo zbor. Eto, ja sam stvarno mogla probrati najboljih 100. S tim da su i ostali isto tako pjevali i uvijek je velik odaziv. Pa i prije sam se bavio glazbom. Imao sam 2 benda, svirao sam gitaru 2-3 godine i odlučio sam tu nastaviti jer tu sam cijelo vrijeme i volim svirati. Prije nego što sam došla na Policijsku akademiju sam se bavila pjevanjem i zborom i onda sam odlučila da mi to bude nešto preko čega ću se opustiti, zaboraviti na sve obaveze, učenje i sve. Jutrom kad se budim sama. Na Policijskoj akademiji u Zagrebačkoj Dubrovi pjeva se i svira više od 20 godina. Mnogi će teško spojiti nježnu ljubav prema notama i grubi policijski posao, no profesorica Paleković glazbu smatra čuvaricom živaca i zdravlja mladih policajaca. Pjevanje i sviranje nisu im ponuđeni slučajno. Budući da je glazba nezaobilazni dio naših života, mi nastojimo njegovati glazbene sadržaje ovdje u Policijskoj akademiji upravo zbog tog specifičnog posla kako bismo te ljude oplemenili i kako bi oni tom poslu pristupili i s nekim emocijama. Svakog nešto otpušta i sada nas, na primjer, opušta glazba, stoga to radimo. Tako da dosta pomaže, mogu vam reći. Ako sam nekak živčan, odemociram, to je sve u redu bude. Ovo nije lak posao i to znaju svi i imamo puno obaveza i puno stvari koje nas opterete i stvara stres i pored toga dobro je da imamo nešto preko čega se opustimo. Nakon napornog dana stvarno je lijepo doći među svoje. Ima momaka iz Dalmacije zapivati našu pismu i to baš kao da sam kući, a ne u Zagrebu. Slabo se koristim umjećem i znanjem, jer djevojka ta je pod naoružanjem i pri pomisli samoj da mi uglavnom sviramo hrvatske narodne pjesme, pop glazbu, zabavnu glazbu, nekad nešto iz klasične glazbe. Repertoar nastojim prilagoditi našim polaznicima, vremenu koje oni provode ovdje, dužini vremena i publici, ukusu publike. Zbor i orkestar akademije uglavnom nastupaju za potrebe MUP-a, no ima i drugčijih dana. Najviše ih kažu veseli kad mogu nastupiti za najmlađe i najstarije i tako im pomoći ili ih zabaviti. Pohvale su im stizale i od glazbenih profesionalaca. Čak smo dobili kritike da smo, eto moram to reći, da smo organiziraniji i precizniji i točniji od mnogih profesionalaca. Naravno da ne kasne na koncerte. Točnost je jedna od nužnih policijskih osobina. Uči se od početka školovanja.